Kad je vrijeme za drugo dijete? Previše kratak ili previše dug razmak između dvije trudnoće može biti uzrok zdravstvenih problema drugorođenog djeteta, utvrdili su stručnjaci. Naime, u naučnom časopisu Journal of the American Medical Association objavljeno je da intervali kraće od 18 mjeseci, a duži od 59 mjeseci, drugorođenom povećavaju rizik od prijevremenog porođaja i manje tjelesne težine. Tim stručnjaka analizirao je svjetska istraživanja objavljena u periodu od 1966. do 2006. godine. Žene koje su imale manje od 6 mjeseci pauze u 40% slučajeva rodile su ranije od zakazanog termina. Također, rizik od premale tjelesne težine novorođenčeta veći je za 61% u poređenju sa ženama koje su rađale u razmaku između 18 i 23 mjeseca. Stručnjaci zato preporučuju da između dvije trudnoće bude 2 do 5 godina. Ako vam se sviđa ovaj video, idite na subscribe kanala, lajkajte video i podijelite video s prijateljima, pišite vaše mišljenje o ovoj temi u komentarima i dajte nam prijedlog za temu novog videa. Podržite naš rad tako što ćete nas zapratiti na društvenim mrežama. Jednostavnom registracijom profila na našem portalu mi vam dajemo mogućnost besplatne objave članaka na panelu za naše autore, gdje pišete naslov, tekst i odabirete sliku i kategoriju vašeg novog članka. Možete objaviti beskonačno mnogo članaka na razne teme. Svaki vaš objavljeni članak promovišemo na društvenim mrežama. Također, pojedini vaši članci se mogu naći i na našem YouTube kanalu. Dobrodošli ste u naš autorski tim i na naše društvene mreže. Sigurni smo kako svako ima nešto za objaviti kako bi i drugi mogli pročitati i edukovati se. Otkrijte sve pogodnosti koje nudimo i ne zaboravite, u potpunosti je besplatno.